Upravo je u tijeku ljetna škola tehničkih aktivnosti koja se održava 5. godinu zaredom u Nacionalnom centru tehničke kulture u Kraljevici. Ove godine imamo dva programa. Prvi program je za osnovnoškolce koji izrađuju kroz 6 područja tehničke kulture modela automobila i različite ukrasne i praktične predmete. Prvu godinu održavamo i program za srednjoškolce koji uključuje 10 nadarenih srednjoškolaca koji izrađuju robotsku ruku. Polaznici naše škole u Kraljevici borave 10 dana, imaju osmišljen program kroz 6 radnih sati te različite sportske zabavne aktivnosti. Ono što je zadovoljstvo je činjenica da je ovdje preko 40 mladih ljudi različitog uzrasta, ali ono što je najljepše od svega jeste ova slika koja se vjerojatno vidi meni iza leđa. Dakle, mladih ljudi koji pokazuju svoj interes prema nekim od elemenata tehničke kulture, uvjetno tehnike. Ja uvijek kažem za budućnost čitaj gospodarstva, odnosno proizvodnje. I nije istina da mladi ljudi nisu zainteresirani upravo za ovaj segment tehničke kulture. I tim više apeliram da i u budućoj, bilo kojoj hrvatskoj školi, u bilo kojem smislu riječi, ovaj segment se ne smije zanemariti. Poliklinika za rehabilitaciju slušanja i govora SUVEK u Zagrebu i Hrvatska zajednica tehničke kulture vrlo uspješno surađuju već 6 godina na programima modelarstva, digitalne fotografije, informatike, robotike i drugih tehničkih aktivnosti u koju su uključene djeca osnovnoškolskog uzrasta koja završavaju školu u Poliklinici SUVEK. U ovoj 5. školi tehničkih aktivnosti u Kraljevici sudjeluju 8 učenika iz Poliklinike SUVEK. Posebna vrijednost ovih programa je to što se djeca s teškoćama u razvoju evidentno tretiraju i kao nadarena djeca gdje se potiče njihovo stvaralaštvo i potiču one aktivnosti u kojima su djeca posebno uspješna. Evo jedna od najpozitivnijih stvari valjda koja se u proteklih 7-8 godina dogodila u Kraljevici, to je upravo to da je u Kraljevici se otvorio u prostoru bivše vojarne Mornar Nacionalni centar tehničke kulture. Ovdje dolaze mladi učenici iz svih krajeva naše zemlje da svoja znanja u toku školskih godina zajedno sa svojim prijateljima usavrše, dotjeraju, nešto novo nauče. Na ovoj djeci de facto počiva budući razvoj naše zemlje. To je nevjerovatno što ovi uzrasti u ovim godinama, u ovim radionicama mogu napraviti. Na ovoj radionici se bavimo strojarstvom i ovaj put smo radili kutice od papira i od aluminija. Koristimo se raznim materijalima i zaštitnim sredstvima, režemo i brusimo i pomažu nam nastavnici. Koliko sam ja shvatio, to je bio cilj provesti nas kroz sve faze proizvodnje neke tehničke tvorevine. I tako smo počeli od same konstrukcije jedne robotske ruke. Dobili smo zapravo lim koji smo trebali zatim obrađivati, bušiti, brusiti, turpijati i trebali smo ga urediti, oblikovati u robotsku ruku, zatim prišarafiti, prišvršiti motore gore i nakon toga svega, paralelno s tim smo učili kako bi programirali tu robotsku ruku. Po meni je to jako dobra ideja, jer onda možemo, ako to držimo u kući na vidljivom mjestu, prisjetiti se u svakom trenutku kao prvo kakve mogućnosti imamo i što možemo samo od par vijaka i komadića lima napraviti.